Mehmet Bekić. Noć prije odlaska u šum. Kroz mrlje na prozorskim staklima gledaš u polje krivo presađenih kaktusa. Tvoja iskrenost je polovina ludila, a vrijeme je ritual za svijeće i kosti koje će opet biti zahvalne. Jedina izvjesnost je daljina. Ona te privlači i hipnotiše. Svaki pokret je kao san koji se kofeinom rastapa. Oduvijek ti je bilo jasno da žena sa pištoljem vrijedi više od 10 muškaraca sa puškama.